radimo ovakve projekte zato što se dosta djeca oslobode da pričaju i evo, na primjer, ja isto prije nisam imala baš hrabrosti, ovako je puno lakše. Projekt udruženja Lan iz Bihaća Učenje, osnaživanje i partnerstvo naša šansa za budućnost podržan je kroz dodjelu granta putem javnog poziva koji financijski podržava ekumenska inicijativa žena iz Omiša, Republike Hrvatske. Ovakve vrste radionica su jako korisne, pogotovo za nas mlade, zato što mi razvijamo kritičko mišljenje prije svega, samim tim što se upućujemo u ovakve razgovore, diskusije i slično tome. Pored ovoga formalnog obrazovanja koje dobijamo u školi, neformalno obrazovanje je stvarno bitno u životu. To su neke vještine koje kad naučimo nikad nećemo zaboraviti.